15. svibnja 2023. godine učenici i djelatnici naše škole posjetili su Suboticu u okviru projekta međunarodne suradnje škola Učimo zajedno za budućnost kakvu želimo. Kao što smo i obećali, snimili smo još jedan radijski prilog kako bi upotpunili sliku u ovom projektu. Za početak poslušajte profesoricu Jelenu Pijuković koja će vam opisati što smo sve radili i vidjeli u Subotici. Pa današnji dan smo imali puno dešavanja, počevši od prijepodne vašeg dolaska s upoznavanjem, obnovom ovih prijateljskih odnosa koje smo još imali s vama u Osijeku. Krenuli smo sa tim nekim dijelom koji je bio i obavezni, da tako nazovem, bile su prezentacije koje su učenici pripremili za vas. Jedna od tih prezentacija je upoznavanje naše gimnazije, druga prezentacija se odnosila na kulturnu baštinu tradiciju vojvođanskih Hrvata, konkretno Bunjevaca i Šokaca, i kao treća prezentacija je bila jedan istraživački rad manjine u Srbiji, konkretno za nas Hrvati i Mađari. U popodnevnom dijelu smo imali razgledavanje grada, secesija Subotice, s obzirom da smo i upoznali secesiju Osijeka. Mi smo danas obilazili kulturne znamenitosti Subotice, počevši od gradske kuće. U popodnevnom dijelu programa imali smo razgledavanje Subotice, secesije Subotice, s obzirom da smo mi isto u Osijeku imali upoznavanje grada Osijeka i secesija, budući da su i Subotice partnerski gradovi i puno stvari nas poveze. Od ono što je značajno, što smo imali prilike da vidimo, to je Subotička katedrala, Franjevačka crkva, Velika vijećnica, gradska kuća, sinagoga i mnoge građevine koje smo usput uspjeli da vidimo, i ono što smo još ostavili za kraj, a to je Palić, koji su s oduševljenjem svi kad su vidjeli kakav imamo jako lijep Palić, i sa tim smo zapravo i završili današnji program. Nadalje, poslušajte našu nastavnicu Kristinu Kristek koju smo pitali o njezinim dojmovima i mišljenju o ovom projektu. Pa prije svega bih htjela reći da nikada nisam bila u Subotici, tako da nisam imala očekivanja i zato me oduševilo ovo što sam danas imala priliku vidjeti. Ono što mi je najupečatljiviji dio su vaši zagrljaji sa učenicima iz Subotice i to je stvarno jedan jako lijepi projekt u kojem ste stekli nove prijatelje i to ste stvarno danas i pokazali, koliko ste se vezali, koliko ste se upoznali tijekom ovog projekta, i to je na neki način i motivacija nama da i u buduće nastavljamo suradnju sa ovom školom. Druga stvar, što se tiče Subotice, jako veliko iznenađenje. Toliko lijepih zgrada, toliko lijepih kadrova, toliko lijepih slika smo uspjeli uslikati danas, iako nam vrijeme baš nije bilo lijepo. Toliko me oduševio grad da planiram sigurno doći turistički ponovo, jer jako smo blizu, ali toliko toga ima za vidjeti, onako baš za jedan lijep vikend. Smatram da je ovo jedan izvrstan način da se vi učenici na neki način otvorite prema ostalim zemljama oko Hrvatske, da shvatite koliko puno toga imate za vidjeti izvan Hrvatske, da steknete neka nova prijateljstva koja će vam sigurno ostati trajna za cijeli život, i na neki način da upoznate druge kulture, druge običaje, da usporedite nas sa drugim školama, da na neki način znate možda i više cijeniti ovo što mi imamo, ili jednostavno da znate to usporediti sa drugima. Pokupiti nekakve lijepe informacije za uspomene. Spomenula sam već ta prijateljstva koja su možda i najdragocjeniji dio ovog projekta. Ali isto tako je jako lijepo vidjeti vas, naše učenike, kako se lijepo ponašate kao gosti, i jako je lijepo vidjeti njih s kakvim oduševljenjem su vas prihvatili, što znači da ste ostavili sigurno jako lijep dojam kad su oni bili gosti kod nas. Jedno predivno iskustvo, predivan vikend, puni dojmova se vraćamo u Osijek sa jednom lijepom motivacijom da ovu suradnju nastavimo i dalje. Za kraj smo učenike iz naše i iz Subotičke gimnazije pitali o njihovim dojmovima i o samom projektu.
Meni je iskreno bilo odlično, lijepo smo se proveli, prošetali smo se Palićem, Suboticom i baš smo se upoznali sa Suboticom bolje i bolje sa svim ljudima s kojima smo se već upoznali i baš mi je bilo drago da opet vidim iste ljude i upoznala sam također dosta novih ljudi. Pa mogu reći da je današnji dan uistinu ispunio i više od onoga što sam očekivao. Dan je bio iznimno savršen, mogu reći. Jedino evo što nam je ova kiša popasila planove, ali mi nismo dali da se otopimo pod tihim kapima. Mogu reći da smo se puno više zbližili, upoznali puno više dragih i dobrih ljudi koje ćemo povesti dalje u život, s kojima ćemo se dalje družiti što više puta to bude bilo moguće i nadam se da ćemo se još koji puta sresti u nekom od ovakvih projekata, a i izvan škole. Pa današnji dan je bio super, upoznali smo puno novih ljudi i cijeli ovaj projekt mislim da je veoma koristan za sve nas pošto upoznajemo ljude koji su zapravo nama dosta i bliski po, na primjer, školovanju jer idemo u gimnaziju i drago mi je da sam upoznala tako puno ljudi i da ćemo se nastaviti družiti. Moj dojam u današnjem danu bio je vrlo pozitivan. Uspio sam mnogo bolje upoznati ekipu iz Osijeka, kako bi se reklo, i nadam se da ću imati prilike da još više upoznam istoimenu ekipu u Osijeku kad budem studirao. Veliko hvala želimo nastavnicama Jeleni Pijuković i Kristini Kristek te svim učenicima koji su sudjelovali u intervjuima. Veselimo se daljnjoj suradnji s gimnazijom Svetozar Marković i nadamo se da će uskoro biti još prilika za slična druženja.